Dobar dan, ja sam Arno Vrede. Radim u tehničkoj podršci za kupce u Bizmaru. Želio bih vam predstaviti naš novi uklopni sustav polaganja Clickit. To je sustav s kojim se pod može polagati na tri načina. Opcija A je sustav red po red ili od kuta do kuta. Opcija B je polaganje po elementima. Opcija C je uglavljivanje u kut i spajanje na kraćim stranicama. Opcija A sustav od kuta do kuta, znači da najprije spojite kratku stranicu, a potom spojite dugu stranicu. Opcija B, ovdje postavljate element po element. Najprije spojite dugu stranicu, zatim kratku stranicu, pa opet dugu stranicu, element po element. Opcija C. Laganim udarcem spojite elemente najprije duljom stranicom. Položite element na pod, spojite dugu stranicu drugog elementa i laganim udarcem spojite kratku stranicu. Kod postavljanja proizvoda Aqua Plus i Green Tech, prednost uklopnog sustava klikit je da ispunjavamo uvjet 72 sata vlagoodpornosti prema NALFA testu. Malni uvjet za NALFA test je 24 sata. Mi ispunjavamo produljenu verziju od 72 sata. Test se provodi na T spojevima s plastičnim kolutom na uzorku materijala veličine 10 cm, gdje se mora uliti 100 ml destilirane vode. Ta voda ostaje na te spojevima 24 sata, a nakon toga izmjerite i provjerite uzorak, kako izgleda, kakav je na dodir i koliko je nabubrio. Nakon toga isti postupak ponovite u trajanju od 48 i 72 sata i ponovo provjerite vrijednosti. Nakon svakog testa uzorke morate sušiti tijekom 24 sata i nakon toga provjerite i rezultate nakon sušenja. Pri tome trebate ispuniti razinu 1 i razinu 2 što znači da je maksimalno došlo do manjeg bubrenja s vrijednošću manjom od 0,3 mm. Tu prednost podova Aqua Plus i Green Tech sa sustavom ClickIt nudimo svim našim kupcima s ugovorenim prodiljenim jamstvom.